Dobrodošli ljudi u jedan novi klip. Danas ću vam pokazati kako napraviti papir od papira avion. Pratite me. Prvo što ćete morati trebati da ovako presavijete papir. Prelazim na broj 2. Drugo što trebate da napravite kućicu, kao kućicu na vrhu. Treći deo trebate da ovo presavijete. Treći deo trebate ovako da presavijete papir. I na drugoj strani. Znači to dobro. Sljedeće što je potrebno je da ovo ovako presavijete. I da napravite krilu. Kada završite, stvarno će vam ovako uzmete i malo ga odozdo malo ga gore podignete. I dobit ćete ovakav avion. To je to što se tiče ovoga klipa. Da stavite subscribe ako vam se sviđa ovaj video. Doviđenja.